Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o najboljim dokazanim prirodnim načinima zaštite prije svega hrskavice, a u određenom broju slučajeva možete možda i obnoviti hrskavicu. Ja danas dam samo jedan preparat koji sigurno obnavlja hrskavicu oboljelog zgloba, to ću vam reći malo kasnije u emisiju, a ova emisija je vezana za bilo koji oštećeni zglob koji imate. Imate najčešće bolest koja se naziva artroza, artritis i osteoartritis. To može biti koljeno, može biti kuk, može biti reumatoidni artritis šaka i sl. U suštini problema će uvijek biti oštećenje i uništavanje hrskavice koji je glavni razlog zašto ste bolesni i nikada nećete se oporaviti. Sve ove namirnice su savršene za hrskavicu zgloba. Ja bih osobno preporučio da ih uzimate preventivno i naravno već ako imate ovakve promjene, ove namirnice će vam sigurno pomoći. Prvo ću vam preporučiti da uzimate probiotike, posebno jedan proizvod koji se naziva kefir. Kefir je fermentirani probiotik i mliječni je napitak. Proizvodi se dodavanjem kefir zrna u kravlje ili kozje mlijeko. Kefir žitarice nisu žitarice, već kulture bakterija, mliječne kiseline i kvasca koje pomalo nalikuju cvjetači i probiotici su sigurno jedan od onih namirnica koje pomaže funkcioniranju vašeg zgloba. I sve ove namirnice će vam pomoći olakšavati otekline, bolove, ukočen sam potpuno prirodan i siguran način. I vjerujte mi, moji dragi gledatelji, vi sigurno želite vaše oboljele zglobove liječiti prirodno i sigurno. Bez jednih nuspojava, ne korištenjem sintetskih lijekova, ne unosom kemijskih kortikosteroidnih injekcija, operacija. Ja u 25 godina nisam vidio jednu osobu koja se na taj način izliječila. Vi ako krenete u način života sa lošim životom, kemijskim sintetskim lijekovima, injekcijama, operacijama, vjerujte, nikada se u životu nećete oporaviti, bit ćete samo gore. Jedina šansa koju će vam dati da budete zdravi, funkcionalni, bit će zdrav način života i prirodni lijekovi. Sada ću vam preporučiti probiotici su moja prva preporuka. Moja druga preporuka će biti da uzimate smeđu rižu. Smeđa riža je oblik riže koje je manje preveđeno bijele riže. To je cijelo zrno riže sa nekoliko spojeva, uključujući ljusku, klicu i mekinje. Kao takva smeđa riža zadržava više hranjivih tvari i vlakana u usporedbi sa bijelom rižom. U svom sastavu ima hijaluronsku kiselinu koja je jako dobra za hrskavicu i zdravlje zglobova. Dalje ću vam preporučiti juho od kostiju. Sve juhe od kostiju, govedina, piletina, riba, janjetina i još mnogo toga glavne su namirnice u tradicionalnoj prehrani sveke veće kulture diljem svijeta. To je zato što su juhe od kostiju prepune hranjivih tvari. Lako se probavljaju, bogate su okusom i potiču zacjeljivanje rana. Juha od kostiju je jedan od najboljih svjetskih izvora prirodnog kolagena, proteina koji se nalazi u kostima, koži, hrskavici, ligamentima, tetivama i koštanoj srži i izvanredna je za zdravlje zglobova. Dakle, tko zna praviti juhu od kostiju, čak na mome kanalu imate nekoliko verzija juhe od kostiju, moće vam biti od iznimne pomoći. Dalje, vodite računa. Od režima prehrane koje trebate redovito prakticirati, biti će nešto što se naziva isprekidani post. Ako znate redovito prakticirati isprekidani post, znači da smanjujete rizik od oboljelih zglobova. Ukoliko slabo znate o isprekidanom postu, naravno uvijek možete kupiti moju knjigu koju imate na mom dućanu, zapravo knjiga o isprekidanom postu. I ako prakticirate isprekidani post i uzimate probiotike, uzimate juhu od kostiju, naravno uzimate specijalno nešto što se naziva tamno lisnato zeleno povrće. Tamno lisnato zeleno povrće poput brokule su izvori vitamina K, vitamina koji jača vaše kosti. Lisnato povrće poput špinata i peršina izvrsni su načini borbe protiv slobodnih radikala u našemu tijelu. Konzumacija ovog lisnatog povrća ne samo da pojačava antioksidanse u našemu tijelu, već značajno pridonosi povećanoj razini magnezija i kalcija u našemu tijelu. Sadržaj karotenoida u tamnom lisnatom zelenom povrću učinkovito smanjuje degeneraciju hrskavice, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, sve što znate od povrća, još ako je organsko, tamno, lisnato, zeleno povrće, izvanredno. Isto tako vodite računa, postoji nešto što se naziva masna riba. Specijalno divlje ulovljena masna riba, kao što su losos, sardina, skuša, haringa i slične vrste riba, su krcate sa nečim što se naziva omega-3 masnim kiselinama i zdravim masnoćama. I puno ostalih nutrijenata se nalazi u ovakvim vrstama riba. Upravo ti nutrijenti iz ovih riba su jedan od krasnih prirodnih lijekova za obnovu i zaštitu hrskavice vaših zglobova i to će biti itekako moja preporuka. Dalje vodite računa. Avokado
je prepun nezasićenih antioksidativnih ulja koji se bore protiv slobodnih radikala u tijelu i sprečavaju upalu. Ova super namirnica također sadrži esencijalne masne kiseline i beta-sitosterol koji popravlja bezidno tkivo i hrskavicu. Također je bogat vitaminom E koji povećava sposobnost nošenja težine smanjujući stres na zglobovima. Kurkuma. Kurkumin je sastojak prisutan u kurkumi koji očito je pridonio smanjenju bolova u koljenu i bolova u zglobovima. Njegovo protuupalno svojstvo čini ga izvanrednim prirodnim rješenjem za sprečavanje oštećanja hrskavice zgloba. Ekstra djevičansko maslinovo ulje, luk i češnjak, jabuke i grejp. Šumsko voće, borovnice, kupine, maline, jabuke, jagode, recimo zeleni čaj su izvanredan prirodan način pomoći vašim zglobovima hrskavice. Da mi ovo jednostavnije shvatite, moji dragi gledatelji. Loš način života sa prekomjernom tjelesnom težinom i unosom kemijskih sintetskih lijekova vam ovo praktično ništa ne može pomoći. Jeste me shvatili? I da sebi date šansu, morate imati uravnoteženi način života, prehranu, kao što smo rekli, isprekidani post i unos ciljanih prirodnih lijekova. I onda se kupujete